Ovo je Šortar Prelić u 30 metru. Prvi manjer izvodi okret oko noge. Promjena smjera za 180 stupnjeva. Ubrzanje. Prvi manjer održi za ustavljanje sa promjenom smjera za 270 stupnjeva. Helikopter se zaustavlja ispred vas, s ovom nakonom da je znak za početak programa. Prijavljeno pozdravlja sve vas prisutne. Program za početak okretanja na mjestu s većom brzinom okretanja, čime da postoji svoju okretnost i pripadnu slaku kategoriji helikoptera. Idući element je valcer, jedan najzadnijih elementa na aeromikinzima, kad su helikopteri u pitanju. Leži led, bojnika kada se vidimo.
helikoptera nakon ostvarenja samog kontakta. Helikopteri dolaze u jednoj od taktičkih formacija, u ovom slučaju nisko-visoko. Pričamo prateći helikopter ima odličan pregled situacije ispred sebe i u svakom trenutku može započeti napad sa ciljem zaštite vođenog helikoptera i stanica. Evo u ovom trenutku je vođa detektirao napad sa zemlje, odmah je raspad, izbjegavanje paljbe, drugi helikopter se... U ovom slučaju izvestit će napad od 45 stupnjeva, što bi značilo da dolaze skoro istovremeno iz različitih pravaca i uvode u napad, ne dozvoljavajući protivniku da usmjeri paljbu samo u jednu stranu. Da, evo, u osmom mjesecu trudnoćima da dođe se isti na... Samo ih dođe, slabo. Ja ne znam gdje je. Jesi u kontakt s mobilom? E, nek dođe, slabo. Rade ti, rade. Inače, osnova taktike korištenja ovog helikoptera je djelovanje kao tim od dva helikoptera koji se naziva Scout Weapon Team, to je izvidničko naoružani tim helikoptera. Oštrim putom i rasipanjem pogodaka tumama. Međutim, izlažemo se prijatelji. Inače, kroz crke pjesek, otprilike dva dlana prolazi ta količina vode. Imao sam priliku letiti sa istom posadom prije nekoliko tjedana, skupljati ovakvu vodu i moram vam priznati da nije uopće laka zadaća. Površine posobnog stana od 60 metara kvadratnog i težine 20 tona vrlo je okupan požarima manjina ruskom prvom djelovanju za najviše 4 sata. U sami 10 godina te je teska bila sudjelovala. S lijeve strane vidimo Air Tractor Firebus 802, koji upravlja pilot vojni Kristijan Bilić s okupno 800 sati naleta, od toga 300 sati naleta na Firebus. Firebus inače je amfibijska verzija s porcima, izbjegličkom navalnog aviona, američke proizvodnje. U Republici Hrvatskoj se služi oko 2 prikupljanje brzine i priprema za izmušnju.
zaustavljanje i promjene smjera za 180 stupnjeva. Izvan Republike Hrvatske i 15 europskih država. Piloti Krila Luje odabrani su... Dame i gospodo, petlja u Delta 6 formaciji. Srceliku putanju na nebu i napraviti vrlo atraktivno križanje u donjem dijelu srca. Na svjetskoj razini.
Vođa Akro grupe i lijevi pratitelj pripremaju se za izvođenje sinkroniziranog kovita u formaciji opterećenja 6.5. Sad možete zamisliti opterećenje od 500 kg na sebi dok izvodite ovaj manevar. U najvišoj točci vertikalne osmice brzina se smanjuje na svega 140 km na sat. Ivan Rendulić izvodi vertikalni valjak gdje će u gornjoj točci izvesti kovit sa 4,5 okreta. Nakon trenutnog kovita i vađenja pilot ubrzava i uvodi u oštri zaokret održavajući opterećenje od 6G. Odmah zatim krila nule se kroz lijevi zaokret pripremaju za završenje.